da će se riješiti naši problemi. Kada o svemu položaju govore civilne žrtve rata, nerijetko upotrijebimo izraz ugroženu egzistencije, jer ih tipično dostojanstvo ne dozvoljava da kažemo bijeda. Naši zahtjevi su usklađivanje invalidnine sa rastom plaća, njihova redovna isplata i tako dalje ostaju bez rješenja. Od 2006. godine nije izvršeno usklađivanje, što za nas nije prihvatljivo. Postojeća vlast u općini ne dozvoljava pojedinačno postavljanje spomenja obilježja povećanih smrtno stradalim civilnim žrtvama rata u Zenici. Civilne žrtve rata općine Zenice traže od nadležnog tužilaštva da konačno završe istragu o ratnim zločincima u općini Zenice i te da se napokon nakon 20 godina procesuiraju nalogodavci i izvršioci zločina na civilnim žrtvama rata općine Zenice. U međuvremenu našim članovima udruženja ne preostaje ništa drugo da čekaju, ma koliko ih njihova životna dob u ovo sprečavala. Nama treba život dostojan čovjek u državi za sve nas, našoj Bosni i Hercegovini. Na tom putu mogu svi sa nama koji žele da zajedno dijelimo dobro i zlo. Zahvaljujem se na pažnji i pozivam vas da se udružimo, bit ćemo jači.